okay. Dobro, okej, razumjeli smo. Test, test. Test dogluba. Pa je pust vrijeme da nešto pokažemo. Sam crveno. Okej, koliko je bilo do sada vremena? Ha? Tako je bilo do sada, 2-2. Če je stanimo? 2-2. 3-4-7. 2-4-7. Ajde. Udari. Ajde. Sad si došao. A je, što kasi tako? Gospođa, mora je kući ići kuhati. A gdje mlijeko? Imam. Hoćeš ti kao? Ne. Staj, pitanje. Evo žličica ima tu. Žličica. Kaj ste skala nije bila?